Takođe budi uvjeren da većina ljudi na internetu neće promijeniti svoje mišljenje. Neće promijeniti svoje mišljenje. Većina ljudi na internetu dođe sa već gotovim stavovima. S tankom, parkinga tank predstavi, kaže ja umirem, a neće promijeniti mišljenje. I naš brat ulazi sa njim u raspravu. Kakva rasprava? Nema od tog ništa. Nema od tog ništa. Nemoj se uopšte u to upuštati. Nego jednostavno izbjegavaj to. I nauči se da koristiš, da ahlakom ljudima odgovaraš. Često imamo prigovore na ponašanje vjernika, praktičara. I ti prigovori stoje. I ti prigovori su djelomično istina. Jer sebi vjernik, praktičar često dozvoli kada ga neko uvrijedi, da on vrijeđa. A toliko ajeta i toliko hadisa o kojima se govori o tome da se naružno uzvrati lijepi. Tebe će ljudi vrijeđati. To je neminovno. Ali se ti moraš naučiti postaviti i pravilno se prema ljudima obhoditi. I na taj način prezentirati svoju vjeru. Predstavljati svoju vjeru. Draga moja braćo, koga god da uvrijediš, zaboravljaj da te poslušati. Zato Allah kaže ovdje, govorite ljudima lijepe riječi. Allah kaže u 80. majstori Bekare, kulu li nasi husnen, govorite ljudima lijepe riječi. Govorite ljudima lijep govor. Onaj kome kažeš jednu ružnu riječ, zaboravi da mu poskažeš pet ajta, nećete poslušati. Jer si ga ti svojim ružnim postupkom udalio. On je tebi čuo sve i svašta, još ga ti uvrijedio. Ja sam vam prije govorio sa svojom rođenom djecom, na kojem imaš moć. Biraj riječi kad ga savjetuješ. Biraj riječi kad ga savjetuješ. Zato kad pogledaš u Kur'an i Kerimu, svi poslanici kad su obraćali svojoj djeci, svojim roditeljima, bile su to probrane riječi u obraćanju. Sinčiću moj, babuka moj, jel čuješ savjet? Jusuf, ali sam četam, ajstvore, Jusuf kaže svom babi, ja ebeti, inni ra'eitu ehade ašere keu keben. Babuka moj. Dijete odgojeno ba. Zna se obratit. Zna se obratit. Ispoštovanje prema svom babi. Mi danas imamo djecu koji se ne znaju obrat. Doziva babu imenom. Stari. Ovako, onako. Ne znaju reći babuka moj, ne znaju reći babo. Kaže, ja sam sanjao takav san. Kaže njemu babo Jakubu, peta majetu, ja bu ne je, sinčiću moj. La taksus rujake ala ihvatike. Nemoj taj san pričat svoje braći. Vrlo bitno je da čovjeku pripremiš teren, da mu kaj, polako, sinčiću moj, nemoj to radit. Mi često sa svojom djecom isto tako koristimo životinje. Sjedi hajvana jedan, nešto kaže. Ne, gotovo je. Ti kad čovjeka uvrijediš, zatvori se insan. Ko voli da mu neko kaže neke životinje, da mu kaže, sad imam za tebe savjet. Kakav je savjet? Najradije bi te zadavio. Zato što niko ne voli da bude ponižavan. Zato udavi, obhođenje prema ljudima, obaveza je birati lijepe riječi. Nije to tvoja dobra volja, nego obaveza. Da biramo lijepe riječi. Zato je nam bitno ovo ponašanje, pogotovo na društvenim mrežama. Dragama braću, nemojte svojim postupcima rušiti trud ljudi koji ulažu dane i noći, mjesece i godine u dostavljanju Allaha i vjeri. Allaha im pripisuje svaki postupak ružan najčasnijim ljudima u našoj domovini. Jesu to učeni šeha Safta? Jesu to učeni šeha Elvedina? Jel tome ih uče? Iako nikada niko nije rekao da se tako ponaša. Ali ti se nalaziš u krugu ljudi i ti si ambasador tih ljudi, ti htio, ne htio. Možeš biti svjestan svojih postupaka. Posljedica svojih postupaka. Nemoj sebi govoriti, ja sad uradim, zanima šta će biti. Ne, moj te zanima šta će biti. Moj te zanima, svaki tvoj postupak, ako se odražava na nas, brate, dragi, mora da vagaš. Ako sam na tebe se odvraća, to je tvoja stvar.